Dubrovnik Racing osvojio je prvo mjesto, iako je nastupio u vidno oslabljenom izdanju. Drugo mjesto pripalo je Župi Dubrovačkoj, a treće vozačima Raguza Racinga. Stali smo, sretni smo, normalno smo prvi, iako se baš nismo nadali, dosta smo oslabljeni bili na ovoj prvoj utrci, a evo ponovila se prošlogodišnja sezona gdje smo isto sa pet vozača na istoj trci na Sljemenu ostvarili prvo mjesto klubski. Ovu sezonu Dubrovnik Racing neće imati pomoć Žarka Knega. Malo smo oslabljeni za Žarka Knega koji inače vozi prvenstvo Istočne Europe, kružne utrke i neki vozači koji su nastupali prošle godine, ove godine ne nastupaju. Tako da ćemo morati nešto malo u klubu presložiti ove iduće utrke ako mislimo osvojiti i 12. titulu na brdskim utrkama što se tiče klubskog prvenstva. Predsjednik Dubrovnik Racinga iznimno je ponosan na ostvareni rezultat, a izdvojio je one koji su najzaslužniji za veliko slavlje na Sljemenu. Na Sljemenu je nastupilo 21 klub, iz našega kluba je nastupilo 5 vozača, znači Mario Batina koji je u svojoj klasi ostao prvi, Živo Franić koji je u svojoj klasi ostao prvi, Niko Pulić, povratnik, njega smo zvali da nam pomogne makar dvije trke pošto se uključio u reli. Našao je neke sponzore, tako da tu nam je pomogao i u svojoj klasi isto ostao prvi. Maro Franić i Mato Miljković u svojim klasama su zauzeli treća mjesta, ali sa tri prva mjesta i dobrim rezultatima u grupi, normalno da smo imali prednost nad Župom koja ove godine dosta jaka, a mislim da će biti jača, ali što je tu je, ako neko treba vidjeti ispred nas, neka bude Župa. Župa Dubrovačka i Raguza Racing imali su također odlične rezultate. Na Sljemenu, znači tri dubrovačka kluba su bili na najvišim stepenicama. Prvo, drugo i treće mjesto, Dubrovnik Racing je prvi, Župa Dubrovačka druga i Raguza Racing treća. Tako da mislimo da bi mogle ova godina završiti što se za nas tiče ovom redoslijedom. Zanimalo nas je kad možemo očekivati nove medalje. Znači sad odmah 7 dana iza ove, znači iduće sedmice vozimo Skradim brdsku utrku koja se boduje za CES prvenstvo gdje očekuje se jedno 120-130 vozača. Tu će naš klub nastup sa jedno 10 vozača. Imamo našega Žarka Knega koji isto ove subote nastupa i nedelje u Austriji na jedan ring na prvenstvo kružne Istočne Europe i CES-a. I imamo dva naša mlada vozača Penda i Kođagu koje voze karting utrku u Beogradu koja se boduje isto za CES i za prvenstvo Hrvatske. Tako da smo raspoređeni na svim kolesicima. Ekipa Dubrovačke televizije i u svim sljedećim utrkama vozačima želi odlične rezultate.